Bok, ekipa, nećete vjerovati vijesti koja je upravo izašla. Pripremite srce jer ovo je za naježiti se. Naš Hajduk Split ide punom parom i obećava potres na tržištu transfera. Tako je, ljudi. Izravno iz Italije stigle su svježe i bombastične informacije o našoj upravi, koju predvode Nikola Kalinić i naš novi trener, legendarni Gennaro Gattuso. Traže teška pojačanja za sljedeću sezonu i imaju dva ugledna imena na meti. Prvo, tu je švicarski branić Ricardo Rodriguez. Ovaj majstor od 32 godine s nevjerojatnim životopisom već je odigrao 117 utakmica za švicarsku reprezentaciju i igra na europskom prvenstvu. I još više, već je radio s Kalinićem i Gattusom u Milanu, što dodatno povećava šanse da ga vidimo u dresu Hajduka. Rodriguezov ugovor s Torinom završava krajem ovog mjeseca, što znači da bi mogao doći u naš tim bez troškova transfera. Iskustvo i kvaliteta koje bi donio našoj obrani bile bi neprocjenjive, jačajući ekipu i donoseći veću sigurnost našoj zadnjoj liniji. I to nije sve. Drugo ime na popisu je također švicarski branić, Komert. Vraća se u Valenciju nakon perioda posudbe u Nantesu. Španjolski klub više ne računa na njega i spremni su ga prodati po cijeni od 4 milijuna eura, uključujući bonuse i postotak od buduće prodaje. Komert, 26 godina, ima ugovor s Valencijom do 2026. godine, ali čini se da je uprava Hajduka spremna na ovo veliko ulaganje. Ovaj mladi talent donio bi više energije i svestranosti našoj obrani, nadopunjujući iskustvo Rodrigueza i stvarajući respektabilan duo. Nakon nekoliko otpuštanja u ekipi, kao što su Mikanović, Ođidja i Čujić, uz nadolazeći odlazak Fera, Benrahua i Dajakua, te vjerojatnu neobnovu posudbi Brekala i Kleinheislera, otvorio se veliki prostor u budžetu i ekipi za nove transfere. I upravo to Kalinić i Gattuso ciljaju. Dovesti pojačanja koja zaista prave razliku. S ovim dvama švicarskim branićima, Hajduk ne samo da jača obranu, već i šalje jasnu poruku. Tu smo da se natječemo na visokoj razini. Navijači mogu očekivati čvršću ekipu, spremnu za suočavanje s izazovima sljedeće sezone. Dakle, prijatelji, ostaje nam samo čekati i navijati da se ove pregovori realiziraju. Hoćemo li vidjeti ova dva velika igrača kako brane naše boje sljedeće sezone? Pratimo sve i jako navijamo. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal, uključiti zvono da ništa ne propustite i naravno ostavite jedan like. Do sljedećeg puta, navijači, idemo jako, Hajduk!